i dopustite mi da najavim gospodu koja će večeras govoriti o knjizi Hrvatska i veliko ratište. Malo je poznavatelja
Bio sam naime uvjeren, a to sam i danas, kako je zaista istina da se hrvatski narod borio za svoju slobodu, za svoje pravo na život i dostojanstvo, za svoju kulturu, vjeru, budućnost. Jer da to nije bilo tako, da to ljudi u golemoj većini nisu tako osjećali, bili uvjereni u to, bi li ikada došlo do onakvog jednodušnog otpora i kolektivne spremnosti na žrtvu? Bi li ikad Hrvati iz Bosne i Hercegovine dragovoljno odlazili na ratište u Hrvatsku i tamo ostavljali svoje kosti? I bili izdržani u paklu kakav je bila srednja Bosna? Ali što je s muslimanima? S njihovom istinom. Nisu li i oni bili uvjereni u isto? Nisu li da pače i Srbi, koji su nedvojbeno bili začetnici rata i agresori, bili također uvjereni da ginu za slobodu svog naroda? Dakle, u konačnici za pravednu stvar, barem dio njih. Ne želim time relativizirati ni uzroke rata, ni njegove ciljeve, ani samu povijesnu istinu. Ona će biti onakva kako ispišu moćnici svijeta i njihovi povjesničari. Ali mene ne zanima toliko ta vrsta istine. U jednoj takvoj sam odgajan za vrijeme komunizma i postao sam svjestan njezine vrijednosti. Više me zanima ljudska istina. Ona što je zapisana u srcima ljudi, u obiteljima koje su izgubile svoje sinove, u samim žrtvama. To je istina što se upija s majčinim mlijekom i prenosi iz koljena na koljeno. Istina koja se zbog mnogih razloga ne iznosi javno, jer je često puta nezgodna ili proskribirana. Ali zato oblikuje čovjeka u njegovoj srži, usadi u njega plamen što ga nikakvi politički vjetrovi i nikakve društvene oluje ne mogu utrnuti. Ta je istina ispisana krvlju, baštinjena od djedova i očeva, ali i iskušana na ovim prostorima u svakoj generaciji i na vlastitoj koži. Sama sudbina. Istina o kojoj govorim zapravo je najdublji životni interes. Izveden iz onog neizrecivog što čovjeku i narodu daje ime i prezime, identitet. To da uopće netko jesi, a ne da nisi, autor je te i takve istine. Zato ona dublja i snažnija od bilo kakve istine isprepanirane iz pukih fakata. I ljudi joj vjeruju, jer je dio njih. I jer bi bez nje izgubili orijentaciju i prestali biti to što jesu. U konačnici istina ili korespondira identitetu tome što jesi i što želiš biti, ili je puka pripomest kakvih je svijet prepun i s kojima ne znaš što bi. Nadam se neću prekršiti obećanje da se s Bosnom više znanstveno
koje su neizbježne, želimo li biti tolerantni i imati pravo na svoju istinu. Ne ono, u samom tekstu ove knjige, na mnogo mjesta i na razne načine, i kad se radi o tekstu naracije i kad se radi o tekstu observacije, Ivanković ispituje što bi mogla biti istina u tom radu. Ako to ne bi bila subjektivna istina, ono što je zapisano u srcima ljudi. Napominje da ga ne zanima ono što će se zvati povijesno istinom, jer ta je istina od istine daleko, budući da će biti onakva kako je napišu moćni protektori. Njega zanima ona druga, istinitija istina, istina koja raste u srcima ljudi, istina koja oblikuje čovjeka u njegovoj srži, istina koju ništa ne može ugasiti, pa postaje sastavni dio čovjekova identiteta bez koga bi ljudi prestali biti to što jesu. Odbacujući od protektora, tko god on bio, nametnutu povijesnu istinu i prikladajući se istini ljudskih srdaca i nacionalnog identiteta, autor se lišava pijedestala lažne neutralnosti koju se tiče oni koji je svakim svojim činom demantiraju. I jasno kaže da je istina koju iznaša i dio njegova identiteta, a da je takozvana neutralnost izmišljotina robova pacifističkih apriorizama, što će reći timbenih i licemjernih mirotvoraca. Autor ne taji da je angažiran i da mu je moralnost apriornih mirotvoraca pod znakom pitanja, pa kaže: osobno mi je uvijek bilo draže gledište po kojemu je poštenije da se čovjek angažira, stupi kao akter u arenu, nego da ostane po strani kako bi sačuvao svoju moralnu neupitnost. Takav odnos prema građi koju će istražiti i opisati iziskivao je i odgovarajuću metodologiju istraživanja onoga što se Hrvatima u Bosni i Hercegovini dogodilo i događa. Za razliku od gotovo svih autora koji su do sada o tomu pisali, a još više od političara koji su o tomu pisali i govorili, Ivanković ta zbivanja ne vidi kao determinantu političke volje bilo kojega porijekla, hrvatskog, srpskog, muslimanskog ili međunarodnog, već kao determinantu onoga što on u obliku metafore naziva patologijom krvave zemlje. To njegovu knjigu čini posebno među sličnim knjigama, a njegovu istinu istinitijom i od oktroirane istine i čini mi se od svih drugih istina. Da i ne govorim koliko uvjerljivošću nadmašuje laži koje rađa neznanje, glupost ili zla namjera. Determinirajući ratne događanje patologijom krvave zemlje, on ne liječe sudioništvo u sukobima centara političke moći. Ali dajući toj determinaciji drugorazrednu ulogu, on sudioništvo političke volje, s koje god strane dolazilo, drži mogućim samo ako je usklađeno s onim što naziva patologijom krvave zemlje, a nemogući ako se politička volja suprostavi tijenjima koja proizilaze iz ljudske duše. A što je to Ivankoviću ugrađeno u metaforu patologija krvave zemlje, kojoj je namijenio ulogu determinatora zbivanja i sprovodnika volje centara političke moći? Dakle, što se nalazi u toj metafori koja će samo za riječ skraćena postati naslovom ove knjige?
znanosti i svojoj vjeri, u povijesnom pamćenju, u privrženosti obitelji i u svojemu ostalom, što se u toj metafori nalazi, nikakvu patologiju. Bože sačuvaj. To bi se kosilo s njegovim stavom da je prava istina samo istina ljudskog srca temeljena na svim nabrojanim vrijednostima koje su sastavni dijelovi čovjekova i narodnog identiteta. Brat je onaj koji, budeći egzistencijalne strahove i zla iskustva iz tih neospornih ljudskih vrijednosti, istiskuje patološke oblike ponašanja. Na mnogim mjestima i u narativnom i u observacijskom tekstu Ivanković ovako ili slično ovomu definira tu patologiju. Rat je kao poplava. Potopi i one koji s njim ne žele imati posla. Nerijetko prekrije dobro i plemenito čovjeku, a na površinu izbaci animalno, atavističko i krvožedno. Poklanjajući znatnu pažnju amalgamu čovjeka, naroda i zemlje u ratu koji prijeti opstankom, ali uz herojstva i plemenitost rađa i devijacije, dajući tom amalgamu i ulogu determinatora zbivanja, ratnih i političkih, autor zavidnom akribičnošću opisuje zemlju u ljudskim dušama i zemlju kao čimbenika u vođenju rata. Za ovo potonje poslužit će se interpretacijom jedne Bismarckove izreke, pa će kazati: misli se na ratne sukobe, bilo više geografije, i to geografije kao sudbine, u skladu s ovom osobitom Bismarckovom rečenicom da je zemljopis jedina konstanta politike. I doista, da tomu nije tako, geopolitika i ne bi postojala kao posebna znanost. A za zemlju u ljudskoj duši, zemlju kao sastavni dio identiteta, Ivanković će reći nešto što valja obavezno citirati. Kad je došao u Vites, pogledao Ahuđe, Križančevo selo i Kupine kuće, reći će ono što će reći svaki put kad posjeti poprište žestokih sukova. Ta me činjenica zaprepastila. To da se rat vodio na tako malom prostoru, ne većem od Jurišićeve ulice u Zagrebu, proširene za nekoliko okućnica s jedne i druge strane. Završujem sreću, jer mi je to donijelo mnogo neugodnosti. Pripadao sam onima koji su, još dok je ratni sukob trajao, mogli i rekli da sukoba ne bi ni bilo da nije bilo tako uske, tako tijesna prostora na kojemu se odvija. Ili, malo sofisticiranije, da ga ne bi bilo kad ista zemlja ne bi pripadala identitetu različitih naroda. I uz sve to dodati da tu do mira može dovesti samo regulativa koja proistekne iz svih identiteta koji baštine istu zemlju, a ne regulativa koja bi bila nametnuta sa ciljem da briše te identitete. I uz opasnost prigovora da se kiti tuđim perim, reći ću da je Ivanković strah koji sam ja kroz trnje prolazio pretvorio u vrlo solidan prolaz do prave istine. Kad je pročitate, ne samo da ćete dobiti odgovor na pitanja je li Tuđmanova vlast dijelila Bosnu, je li tamo nastupala kao agresor ili kao osloboditeljica, je li izazivala sukob između Hrvata i Muslimana, ili ga je, kada je bio nametnut patologijom krvave zemlje, smirila i regulirala mir, nego ćete naći i odgovor na pojedinosti zašto nije obranjena
pročitati i pročitati. Na kraju, zašto mislim da se ova prava knjiga objavljuje u pravo vrijeme? Ovo je vrijeme kad po svim šavovima pucaju i raspadaju se laži koje je proizvodila trećesječanska vladajuća garnitura, difamirajući desetogodišnju državotvornu vladavinu elite kojoj je na čelu bio predsjednik Tuđman. Laži koje su stvarane u predizborne dane, laži na kojima su dobiveni izbori i laži kojima se garnitura ove vlade, predvođena Mesićem i Račanom, služila sve 4 godine svoga vladanja. Ne razgoličuju se samo lažna predizborna obećanja, što i sami priznaju, kao nikad nitko nije ispunio sva obećanja dana pred izbore. Tu se razgoličuje i čitav sistem laži kojima su pokušavali prekriti desetogodišnju državotvornu politiku kad se stvarala suvremena Hrvatska država i njena demokracija. Jedna od tih laži već je duže vrijeme u raspadu, pa je postala izvorištem stida ove vlade i ove garniture, je i laž da je Hrvatska bila agresor u Bosni i Hercegovini, a tamošnji Hrvati njena peta kolona. Ivankovićeva će knjiga, kao ni jedna do sada, pospješiti raspadanje te laži koja je nanijela golemu štetu Hrvatskoj državi i hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Nanijela i kako ste mogli pročitati u današnjim novinama, još će dugo vremena nositi. Zašto je pala Posavina? U ruke mi je došla jedna tipična zapovijed. Tipična toliko što se iz nje vidi sad ponovo između faktičnog stanja na terenu i predložbi koje su o tome vladale u kancelarijama viših zapovjednika. Zapovijed je napisao general Stipetić, a odnosi se na Drvensko-Brodski pravac. Tu stoji. Ostvarite potrebne uvjete za slamanje i razbijanje neprijatelja i protunapadna djelovanja našim snagama. To je naređeno u najdramatičnijim trenucima. Znači li to da su zapovjednici u svojim štabovima planirali operacije kao da zapovjedaju ustrojenom i dobro organiziranom vojskom, a ne dragovoljcima i u najboljem slučaju vojskom koja je bila tek u zamenu? Je li doista riječ o kolosalnom nesporazumu? O ideološkoj matrici utisnutoj u podsvijest po kojoj je vojska isto što i JNA, i to onakva kakva je idealizirana u udžbenicima, pa zapovjeda sukladno tom i zato forciraš napad, čak i onda kad je jasno da ni obrana nije sigurna. Juriš drugovi, nema veze što se kreće ni od kuda i što se nema kamo raditi, jer nema utvrđenih crta, ali zato ima na kartu, kao i sva sila brigada. Tko je kriv? Kompleksi, nam, nesposobnost, opće prilike, sve zajedno i svi zajedno. Jedno mi se čini nedvojbeni. Nimalo nema krivnje na tisućama poginulih i ranjenih boraca, na ovim izdorenim momcima na crtama sluđenim od tog dosuđenog i kreiranog kaosa, tog čelika koji se na njih sručio i te srpske glavi za sada. Čujemo doktora Ivića Pašalića. Poštovane gospođe i gospodo, pače biskupe, dragi prijatelji, prije svega, zahvaljujući svima vama što ste danas došli na ovu promociju knjige Nenada Ivankovića, Krvava zemlja, valja reći da je vaš dolazak svjedoči o tomu
koliku važnost mnogi od nas pridajemo pokušaju traženja i objavljivanja istine o ratu u Bosni i Hercegovini i događanjima ukupnim u Bosni i Hercegovini. Prije svega želim čestitati autoru Nenadu Ivankoviću. Zatim Nenad Ivanković je rođen u Zagrebu i u ovakvoj klimi koja vlada u Hrvatskoj protekle 3 godine, a ako budemo prema sebi pošteni, riječ o Bosni i Hercegovini proteklih 10 godina, jer je to smatrano već dugo istočnim grijehom Tuđmanove politike, onda je toliko građanska intelektualna hrabrost Nenada Ivankovića bila napisati jednu ovakvu izuzetnu knjigu i dati svoj doprinos traženju istine i objavljivanju i svjedočenju istine onom što se dogodilo u Bosni i Hercegovini. Veliki trud autora uz njegovu odvažnost, razgovori sa stotinama ljudi, svjedoka, obilazak tisuća i tisuća kvadratnih kilometara mjesta, omogućili su da se napiše jedno ovako autentično svjedočenje. Što piše u knjizi, treba pročitati. Ovu knjigu se uistinu isplati pročitati. Jer svatko od nas je skupio dijeliće istine i slaže u svoj vlastiti mozaik. Siguran sam da će vam ova knjiga pomoći da taj mozaik dopunite i da slika bude jasnija. Ono što bih ja mogao i što sam ja za sebe dodatno izvukao kao zaključak iz ove knjige, želio bih s vama podijeliti. Više je nego očito da su na svim područjima Bosne i Hercegovine kojima se ova knjiga bavi, Hrvati isključivo branili svoje obitelji i svoje domove. Nisu osvajali druga područja, nisu protjerivali druge obitelji, neovisno o tome kojeg nacionalnog i vjerskog predznaka oni bili, nego su isključivo branili svoje. Najčešće bivali su u okruženju. I upravo taj opis okruženja, života u okruženju, je ponajbolji odgovor onima ne samo u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, nego ja bih rekao prije svega onima u Hagu koji su na način koji se protivi zdravoj logici optuživali ljude kao što je na primjer Dario Kordić, koji je kriv samo zato što je uspio preživjeti u muslimanskom okruženju. Ova knjiga vrlo jasno svjedoči o načinu kako se živjelo, okolnostima u kojima se živjelo i ratovalo i nastojalo preživiti. Druga pouka koju sam ja za sebe dodatno izvukao je činjenica iz tih prikaza kako je bila teška i složena situacija Hrvata na raznim područjima Bosne i Hercegovine. I kako svako od onih koji je živio u Hercegovini, Posavini, Srednjoj Bosni, drugim dijelovima, uistinu ima pravo na svoju istinu, svog kraja, jer su okolnosti bile dramatično različite. Ali s druge strane, nedvojbeno da su neki drugi, a iz ove knjige čini mi se prije svega proizlazi jasan zaključak, da je muslimanski narod u Bosni i Hercegovini
već je smisao rata bio ubiti pojedinca, baš njega, i k tomu što brutalno, tu je kolateralno postalo esencijalno. I zato me mučilo pitanje, nije li moglo biti drugačije, s manje žrtava i zločina, s manje patnje, nekako regularnije, jednostavno suda bezničnih subjekata, što ih inače odjelomljuju vojske, narod i države. Dok sam o svemu tome slušao i čitao iz daljine, mislio sam da znadem odgovor i da bi ga mogao pronaći. Znao sam za Ahmiće, čuo sam za Križančevo selo, za Buhine kući, za sva druga mjesta strašnih zločina. Znao sam za zločine koje su prije toga počinili Srbi na Vlašiću i posvuda u Bosni i Hercegovini. Ali ono što nisam znao bilo je to da se sve to dogodilo na užasno malom prostoru. Kad sam prvi put došao u Vitez, zamolio sam svoje domaćine da me odvezu u Ahmiće. Mislio sam da je to selo Bog zna u kakvoj zabiti, a ono je tu, na dohvat ruke, na glavnoj cesti. Onda sam i zamolio da me odvezu u Buhine kuće, misleći da je i to selo negdje Bogu za leđima. A ono je samo par stotina metara od Ahmića. Jednako je i s Križančevim selom, koje je, tako reći, predgrađe Viteza. Ta me činjenica zaprepastila. To da se rat vodio na tako malom prostoru, na strašno malom prostoru, ne većem od Jurišićeve ulice u Zagrebu, proširene za nekoliko okućnica s jedne i druge strane sestre. Skrojila me spoznaja da su tu, kao u kakvoj ljudskoj košnici, bili hrvatski i muslimanski civili, zajedno sa svojim vojskama, na oružanju, štabovima, da su rovovi tih vojski ponekad bili udaljeni samo 20 metara, kao recimo na Krčevinama iznad Viteza, da su žene i djeca spavali u tom ratnom grotu, ponekad jedva stotinjak metara od neprijateljskih položaja, da se svaki dan ratovao i da je sve to trajalo više od godinu dana i da Hrvati nisu imali hranu, da su bili u okruženju zatvoreni kao ribe u konzervi. Je li ta okrutna činjenica, to da jednostavno nije bilo dovoljno zraka, odredila karakter i tijek rata? Opet zemljopis. S tim prelijepim, ali preuskim dolinama da bi se u njima živjelo i istodobno regularno ratovalo. Ili je, ali to nije nemoguće. Zemlja bi samo pomogao da brže i strašnije eskalira ono što je odavno skupala i pripremila pokus. U tolikim stradanjima i patnjama, mržnjama i predrasudama, baštinjenoj prošlosti i jednako tako baštinjenim redizajnima te iste prošlosti. Pa je onda to i postalo spiritus moments koji bi imao ponašanje klanja na ovu krvavu zemlju. Gospođe i gospodo, sad će govoriti profesor dr. Miroslav Tuđman. Objavljena 1939.
svjestan njezine vrijednosti. Više ne zanima ljudska istina, ona što je zapisana u srcima ljudi, u obiteljima koje su izgubile svoje sinove u samim žrtvama. To je istina što se ubija s načinim vijekom i prenosi s koljena na koljeno. Istina koja se zbog mnogih razloga ne iznosi javno, jer je često puta nezgodna ili proskribira, ali zato oblikuje čovjeka u njegovoj srži, usadi u njega plamen što ga nikakvi politički vjetrovi i nikakve društvene oluje ne mogu potrniti. Ta je istina ispisana krvlju, baštinjena od djedova i očeva, ali iskušana na ovim prostorima u svakoj generaciji i na vlastitoj koži, sama sudbina. Zato Ivanković ne istražuje povijest istine, niti ideologizira ili moralizira. On je samo kroničar sudbina stotine pojedinaca, a njihove sudbine, izložene u fragmentima, zrcale sudbinu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji je stradao i u Drugom svjetskom ratu, ali još više ubijan, masakriran i proganjan od partizana i komunista nakon rata. Zločini o kojima se šuti i za koje nikada nitko nije odgovarao. Zločini koji su se ponovili i 1992. do 1995. od Trusine, Bežančeva sela do Buhinih kuća. Ali to se prekriva zaboravom i izivanjem Arpića i staroga Mosta u Mostaru. Ivanković ne traži niti ravnotežu, ni prikrivanje, ni izjednačavanje tih zločina. On ih sve samo nabraja i ta faktografija pogađa čitatelja. Jer sav jad ljudske sudbine izbija iz priprostog odgovora na veliko pitanje. Napokon, što je to Bosna i Hercegovina? Država, teritorij ili ipak sama sudbina? Za Rafaela je sve to bilo mnogo jednostavnije. Za njega je sudbina samo to da si živ ili mrtav i da ti Bog da pamet i snage da prvi reagiraš. Time je Descartov postulat, mislim da je jesam, u Bosni korigiran na ono iskonsko jesam korigisno. A to je u srednjoj Bosni značilo da su usori Hrvati i muslimani postali saveznici u borbi protiv četnika, dok su nedaleko od usore u Ževču Hrvati sa Srbima ratovali protiv muslimana. Ne, to nije bilo ni politike, ni muljusti. U tome je bilo više geografije kao sudbine, konstatira Ivanković. Sudbine pojedinaca, opis bojišnica, tijek rata, Ukres, Lima, Posavine, Rane, Srednje Bosne, Ževče, Hercegovine, Grun, nude potresnu sliku krvavih prilika u Bosni i Hercegovini. Sa svim paradoksima, zločinima i odnosima koji nikakav literarni scenarij ne može zamisliti, kao što to ispisuje život dviju naroda u Bosni i Hercegovini. No kakva će sudbina biti knjige Nenada Ivankovića Krvava zemlja? To nije teško predvidjeti. Hrvatski ljudi čitat će je s ponosom kao potvrdu svoga ratnog iskustva i nacionalnog identiteta, kao svjedočanstvo sudbini svojih prijatelja i njihovih obitelji, kao memento na užasne žrtve i stradanja hrvatskog naroda. Oni pak koji su u bivšoj Jugoslaviji doživjeli ostvarenje svojih ideala i Bosnu i Hercegovinu doživljavali kao Jugoslaviju malo, policat će joj vjerodostojnost jer bi morali priznati da je rat 92. do 95. samo nastavak politike zatiranja, proganjanja i ubijanja Hrvata i u komunističko vrijeme, koje je bilo brutalnije nakon 45. kada nije bilo rata i kada je jedino dragi Bog Hrvatima bio utjehao zaštitu. Oni pak koji u multietničkom Bosni vide izlaz za neku novu Bosnu i Hercegovinu, a ne žele vidjeti i razumjeti njezinu povijest, vjerujem će od ove knjige ili će koristiti samo kao dokaz o srazu primitivnih plemena balkanskih naroda koji se međusobno istrebljuju. Knjiga će njima služiti samo kao dokaz atavizma nepovijesnih naroda koji nemaju pravo na slobodu i vlastitu sudbinu, već ih se mora držati pod protektoratom, prisilom i kaznom. Oni pak intelektualci, hrvatski i bjelosvjetski, poklon
ima sličnu ježo stvarnosti i dugu dobro plaćene sile kure, koje nudi vlast kao književnicima među novinarima i novinarima među književnicima, jer su spremni javno poricati činjenice i stvarnost i zato bespogovorno zagovaraju izručivanje kazni svakog onog koji vlastima nije po volji, samo da bi nesmetano mogli kupovati kutiju Lego kocaka svoje djece. Kako bilo da bilo, ova je knjiga napisana provokativno i pošto. Provokativno, jer više nitko neće moći reći da ne zna ili nije znao što se događalo u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. Pošteno, jer nikome se ne nameću istine i odgovori, već se nude događaju i činjenice. Stav prema knjizi Nenada Ivankovića i Krvava zemlja ishodit će se iz stava čitatelja prema Domovinskom ratu i bit će uvjetovan razvojem budućih događaja u Bosni i Hercegovini. Kao što nitko ne može zanijekati da su događaji opisani u ovoj knjizi stvarno dogodili, iako može imati neko drugo tumačenje, tako nitko neće moći zanijekati da ova knjiga, sada kada se dogodila, ima veliko značenje za svaku buduću raspravu o ratu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i razumijevati njegove sudbine i borbe za samostalnost i slobodu. Hvala. Mostar je najljepši i proljeći. Tada miriše na zelenu svježinu, tek probuđenu iz bezbrojnih vrtova, tako tipično za taj kraj. Cvjetaju trešnje i malenice, podbrežje sjaji na suncu, sve je nekako rasvjetljeno i probuđeno, kao sam život. Lijepo je već drugačije, Sparina oduzima san i san, umrtvi sve, čak i nebitvo. Ta protivnost, ili ako se hoće taj kontrapunkt, vidi se u samoj arhitekturi, u koncepciji grada. Široke ulice oivičene platanama, parkovi i onaj mostarski rondo, tako tipičan za srednjoevropske gradove. Sve je to austrougarsko, sve je to pečat grada. Doduše s ponešto dodvoravanja orijentu. Zgrade javne uprave sagrađene su u nekom istočnjačkom neoklasicizmu ili ako se nekom učini prikladnije u pseudo-maurskom stilu, sasvim dovoljno za kompromis, ali premalo zato da grad izgubi svoje zapadnačko obilježje. S druge strane, Mostar je i grad mahala gdje uglavnom nema ničega osim života na ulici. Tu se satima sjedi, otpukuje tim iz čibuka i gleda tko prolazi i kamo ide. Tu su uske ulice, kuće pokrivene kamenim pločama, tu je stari most, simbol i znak. Suda, kultura i svjetova. Oličen i u onim priratnim tučnjavama u kojima su Hrvati bili prezreni škultori ili vlasi, a muslimani Balije, odnosno Turci. I gdje je Tepa, gradska tržnica, bila jedino istinsko mjesto susreta. Kajmaka i sira iz istočne Hercegovine, škije i zapadne, muslimana, Srba i Hrvata i samog Mostara. Kad sam prije rata dolazio u Mostar, a dolazio sam zato jer me tamo neko vrijeme živjela majka, u pamćenje mi se usjekao onaj cestovni put od Sarajeva do Mostara. Onaj čudesan kanon, Neretve, prepuni autobusi, ustajali s novom i brzovom šoferi. Slično sam se osjećao i na Sarajevskoj željezničkoj stanici, pa i na ovoj Mostarskoj, u prolazu, pomalo nesigurno. Zato što je sve nekako bilo u dvojnosti, bez ishoda, bez sinteze, a opet sve znamo i nekako čudno zakrvano. Sjećam se da me Mostar učinjavao zbog istih razloga zbog kojih me učinjava danas, ali i nekako uznemiravao zbog nečega što sam s vremenom otkrio kao duhovni i kulturni provizorij. Kao grad JNA i Beleža, lijepih žena i bratstva i jedinstva, stvarnog i hinjenog, i kao grad u korijenjene prolaznosti. Grad onih koji u njega dođoše da bi iz njega otišli, i onih što ostaloše da bi bili kontrapunkt na drugoj strani. Muslimani su išli studirati u Sarajevo, Hrvati u Zagreb, a Srbi u Beograd. I više se nisu vraćali. Grad su ostavljali doškacima iz Gackog i Nevesina,
No ni ovi ga nisu htjeli za sva vremena, samo do bolje prilike. Je li doista svemu kriva ta ukorijenjena nedefiniranost, taj izostali ishod, to stalno pitanje, rondo ili stari voz? Iz Mostara je za ovu zgodu došao biskup Ratko Penić. Odlučnih i bitnih bojišta od Posavine do Hercegovine,
između Ravna 1991. i Daytona 1995. Ne zaboravljajući spomenuti sve što je smatrao važnim za razumijevanje krvave zemlje i krvava rata. U svakom odsjeku ili knjižici dva spjela. U prvom se u kurzivnom tekstu upoznaješ s nekim općim mjestima iz povijesti, iz zemljopisa, iz atmosferskih prilika, proučavaš spisce na reljefno i geostrateško značenje rodolina i planina, zastaješ pred njegovim originalnim refleksijama i sažecima. Kako je bilo prije rata, i ovoga domovinskoga, i drugoga svjetskoga, ili od pamtivijeka? Doznaješ kako je dočekana 41. i gledaš na priliku kako momci u Oblaju, bosanskom grahu, 41. župnika nabiše na kolac i ispekoše na ražnju onoga don Juru gospodnetića s Brača, a don Jurinu majku prisiliše da promatraju to narodno veselje. Ili kako preživješe oslobođenje i 45. u Zloselu, gdje ne bijaše nijedne srpske kuće bez prvoboračke penzije i nijedne hrvatske bez oplakivanja nekoga svoga. Potom u drugom dijelu u prvi plan izbija godina 91. na 92. Piščevo se pero zašiljuje na dotičan kraj, na enklavu, recimo na Ramu, na Livno, na Kupres, na Lašvansku dolinu, stratište naroda, reći će njihovi kultura i vjera, na svih 7 poprišta. Uokvirivši pozornicu, režiser počinje izvoditi svoje aktere, prikazujući njihove karaktere i namisli srca njihova i ruke sretne ili nesretne. Stalno se drži makro plana, ne zaboravljajući bitnih detalja, pa ni onih romantičnih i humorističnih. Nego da ti se učini da bi pojedač priča priču vojske babe Mare u Posavini, ma kakvi. On drži zapobjedne konce u rukama i ne zalijeće se bez veze u sporedne sokake. Ti sjediš u prvim redovima, ispred tebe prizor za prizorom, kakav samo život izmisliti može. Jedan u restoran, drugi kod benzinske, treći u kući, recimo Željka Mihajlovića u Zloselu, gdje mu pred očima rasporiše sina blizanca, odravena do srca, a njih, to je njega, nju i preostaloga blizanca u kaminor strpaše put Knina. A oni, ti Mihajlovići, Nilu jeli, Nilukom mirisali. Potom se pred očima stane razmotavati ratna drama sve širih razmjera preko kupreške bojišnice. Pojavljuju se na sceni Červo, Plavi, Jastreb, Glava, Lisica, Junke, Stojanini, Kragujevke, Samohotke, Maljutke, brigade, divizije. Oko 80 kukovaraca poginulo je toga jutra, 10. travnja 92. na Kupreškom bojnom polju i još toliko drugi. Hitna i sve završava u nekom tragičnom smiranju. Rezultat svega, nekad mat, nekad pat, pa opet rat u Kupreškom slučaju, oslobođenje 30. listopada 94. Ili, dok čitaš bitku na Livanskom polju, više slušaš kakva komentatora žustre utakmice koju li sam gledaš. Pratiš Marija, Juru, Nelu, Argentinca, katolika, čak tu nemaš kada moralno prosuđivati, nego gledaš tko će se spasiti, tko će dobiti po glavi, tko dobiti bitku i život. Tu si morao, veli autor, preživjeti da bi sačuvao moral, kulturu,
pita. Reče za Žepče, a jednako vrijedi i za Čelebić i za Rujan. Pratiš prizore onih koji te ponekada nagone na smijeh, do onih kod kojih se iznenada navrštiš i zajecaš. Gledaš onoga mucavoga Ivana kako uz dolu iz učionice na prvom kad onom istom bombom samodošlom koja nije eksplodirala u razredu uzrača odakle je došao. Promatraš šlipinu pljačku ili pljasku kako je on nepalatalno izgovara na cesti spasa. Jeziš se nad ritualnim klanjem Vojvode Jevđevića i popa Đujića 42. urana. Pa onda 50 godina kasnije redaju se opscene scene jadnoga Juke istravnika ili naivnoga zapovjednika Tuke i svojnice. Dodna si duše sažala nad policajcem matkom koji je braneći Kreševo kastriran, istrvario i preminuo. Još sam milostniji nad prepilanim Markom, a najsućutniji nad Ljubanom prikovanim poput Krista na križ u Križančevu selu, gdje je dobrim dijelom pokoljem stradalo 66 hrvatskih vojnika i civila. A Tadeuš Mazovjecki svojim međunarodnim obrazom svjedoči pred UN-om da je u Križančevu selu, citat, čista vojnička pobjeda muslimana. Ima i ova, ubit Pizarra, otišla je vijest u svijet da su Hrvati s 12 leoparda nasrnuli na muslimane i da su masakrirali više od 300 ljudi. A istina, prema podacima Međunarodnog crvenog križa, glasi da su poginula 9 na muslimanskoj, a 3 na hrvatskoj strani. Tu je na srednjobosanskoj pozornici pogođeni egipatski general Ganem Gama. Jedno od 36 lažnih imena pronađenih u njegovim džepovima u plastificiranim dokumentima. Inače, zapovjednik armije BH, koji se razmijenjuje za 37 pobijenih hrvatskih časnika i vojnika. Onaj živi novinar Pero u žebačkoj enklavi za 100 šteka. Kakva bi to bila ratna drama i tragedija, kad pod zapovjedništvom jednoga Hrvata, zloglasnim u Bikićevci, mupovci u armijskim uniformama, ne bi pobili i Užicu svezali 10 hrvatskih specijalaca u Buginim kućama. Rat je neman koja kosi i nosi sve ispred sebe dobre i zle, pravedne i nepravedne. Čitava sela rade dinamičnim životom ili snivaju snom mira i na jednom se obreše u ratnom naletu. I tvoja se kuća sruši i tvoje polje izgori. I ne samo da ti se mladi isključe mobiliziraše u rat, nego se čitava pučanstva prograše iz svojih dvorišta i predjegoše s druge strane Dinare ili Atlantika. Na tisuće i tisuće Sandžaklija traže sebi životni prostor u Laštanskoj i Lepeničkoj dolini i tebe oduzimaju tvoje. Hoćeš li ti to tlo i onaj vitezitu vitezu prepustiti da oni imaju kompletnu ratnu proizvodnju? Tu se postavlja radikalno pitanje. Moralo se angažirati u obrani ili pobjeći, pametovati i moralizirati sa strane? Autorov oštrouman primjećaj, nije li moralno imati malo blata na cipelama nego li puno u ustima? Jer moral nije samo u tome da promatraš svijet i sudiš onome što se u njemu događa, nego još više u aktu, u angažmanu koji te prisiljava da biraš da se odlučiš za dobro ili zlo, veli autor. A više puta da biraš manje između dva velika zla, a nigdje dobra. Ili bi li se mogla tražiti isti
221, 227, 230 stranica. Nemoguće je ne dotaknuti se Hercegovine. Od Bologa u Sinju 91. preko Ravna, Stolca, Dretelja, Velidroma, Bijeloga polja, Grabovice, Neretvom do muzeja u Jebanici, pa do Rubina 94. kada se pokrenuše tri gardijske brigade za oslobođenje Kupresa. Evo nas u Mostaru, gradu s više brežuljaka, gdje je i autorova majka živjela neko vrijeme. Zaustavljamo se na starom mostu na Neretvi, kojemu je posvećeno nekoliko stranica u knjizi. Ono što je pisac prikazao s raznim verzijama, odgovarajući na pitanja zašto, kako i ko, dodao bih ovo. Stari je most bio ugrađen u grb biskupa Petra Čule 42. i u grb sadašnjega biskupa od 92. Obojica su time željela istaknuti ono što je znakovito za Mostar, za kulture i civilizaciju. Mostar dolazi od Mosta, a Pontifex, biskup pogotovo papa, znači mostograditelj. Koliko god on bio simbol Mostara i remek dijelo arhitekture, zidano rukotvorstvom dubrovačkih Hrvata, on se je, nažalost, našao u vrtlogu apsolutna rata. Spomenem kako su Italijani u kolovozu 43. bojeći se napada na Mostar od strane partizanskih jedinica koje je prodirao u Oljevanice na ju, s obje strane mosta ugradili eksploziv i postavili stražu. Kad su partizani slučajno zaobišli Mostar, eksploziv su italijanski vojnici izvadili, a iskopine zatrpali. Dodajmo da su isti Italijani tada postavili mine, ne samo u Stari, nego i u sve druge mostove Mostara. Samo pukim slučajem nije sve otišlo u zrak, odnosno u vodu. Ono što nije vojno srušeno u ratu 43. srušeno je u ratu 93. I sve jedno je, ako su posrijedi ratni vojni ciljevi, činili to italijanska, srpska, hrvatska i muslimanska vojska. Dok su Italijani podmetali eksploziv pod Stari most, anglo-američki saveznici, pobjednici drugoga svjetskog rata, nisu se uopće dvoumili koji mjesec kasnije, u veljači 44. trodnevni bombardiran, sravniti sa zemljom Monte Cassino, južno od Rima, čudo srednjega vijeka, centar zapadne kulture, famoznu benediktinsku opatiju iz 529. godine, dakle preko 1000 godina stariju od mostarske ćuprije, jer su mislili da su je Nijemci pretvorili u vojni pobjed, a nisu. A nisu je pretvorili? I mirna Bosna. Ali onda, ni u jednom ni u drugom slučaju, kolektiv hrvatskog naroda nije ni odgovoran, ni kriv. U Mostaru su doslovno nastradali svi mostri, dajte to, ali onda i svi vjerski objekti u ovome ratu. Kao što kulturno srce pogađa bilo kakav kulturocid, tako i još više
vjerničko srce pogađa bezuman i bezbožan sakrilegij nad crkvom ili katedralom, a pogotovo toga vjernika katolika pogađa činjenica da je tu, oko toga staroga mosta i duž bulevara, ulicama grada, poginulo malo manje od 500 hrvatskih branitelja. I zbog takva homicida, kulturni plačidruzi i suze. Nikada se neću odreći staroga mosta, pogotovo ga u Grbove dva puta ugravirana, ali kad se on besmisleno politizira, zato da kreira ne samo komplekse, nego i krivnju u čitavu jednome narodu i da se još besmislenije diminisira kao kako mitološko biće, onda ću bez kompleksa ustati i reći svoje. Afirmacija nagora za uništenje, da bi se čovjek podržao, nastavak politike, ali drugim sestima. Autor će na drugom mjestu reći i ovdje. U ratu ima puno iracionalnosti, nepotrebnih postupaka koji mogu izazvati nepotrebne žrtve, dovesti do sukoba tamo gdje ga možda ne bi bio. Ali sam rat, u cjelini uzevši, nije iracionalan. Dapače, rat je u pravilu koherentna i u konačnici logična stvarnost, jasno motivirana interesima koji mogu biti više manje prihvatljivi ili neprihvatljivi, ali nipošto ovisi o pukom slučaju, o tome je li netko negdje prvi zapcao ili nije počinio zločin, sjetio se itd. Može se čitatelj složiti s tom konstatacijom o logičnoj koherentnosti i ratovanja i iracionalnosti u njemu, o povodima, o nemoralnim ili moralnim uzrocima i o svrsi ratova. I može se to jednako primijeniti na povijesni i ovaj jučerašnji rat. Pogotovo što i sam grije i đavo ima svoju dosljednost i perverznu logiku. Otvoriš li Bibliju, tu svetu knjigu Božije objave, otprvećeš do posljednje stranice, od Geneze do Apokalipse, naići na ratovanje kao krutu činjenicu. Najpomjena je duhovni boj između svemoćnog stvoritelja i njegova duhovnog svjesno i slobodno autoizopačena stvora, Sotone, šeitana, koji se u bezočnosti svojoj propinje za prijestoljem Božim. Sve do sada, sve do konačna boja i pobjede Krista triumfatora nad njegovim odcrniteljem Antikristom. Rat je trajna ovo svjetska zbilja. Mir je do duše svega, svega Božjega spasotvorna nacrta. Ali kao da ne možeš doći do svake mira bez borbe na boja i krvava rata. Si vis pacem para peru. Želiš li mir, sprema i rat, govora u stari, ne samo latini. Bog daje svom narodu domovinu, obećanu zemlju, ali nema ništa bez izbora i borbe. Iako se izabrani narod uvijek ufao da će Bog pomoći da se izdoljuje i religiozna i politička pobjeda, važna je postojala i konkretna pogibe da se Božji naumi puti zamijene sa zemaljskim nebožijim interesima i mislima. Ljudi boljuju, ali Bog daje i proglašava pobjedu. A njegova je pobjeda i mir na temelju istine i pravde, za dobro svega Božjega puka, a ne za pojedinačna nečijega privatnika. Ako se Božji narod ne bori Božjim načinom, bit će oboren. Zato je tako ratovanje više bić i kazna Božija nego li put do mira. Odakle rat? Odakle borbe među nama? Nije ovo samo upit na koji traži filozofski i metafizički odgovor na stranicama svoje knjige Krvava zemlja, magistar političkih nauka Nenad Ivanković, nego je to Božije pitanje na ustama svetoga Jakova koji je odgovara.
Zar ne odavde, od pohota što boljuju u udovima vaša, žudite, a nemate, ubijate i gledite, a ne možete postići, borite se i ratujete, nemate jer nećete, ištete, a ne primate jer ćeo ištete, da u pohotama svojim spiskate. Reći ćeš da se ovim riječima krije agresivni, a ne otkriva obrambeni rat. Ali kad zahukta ratna mašinerija, čas si ulozi obrane, čas napada. Kovitlac interesa, ciljeva, osveta ili obrana, kojima je potrebnuta krv ne samo vojnika i časnika, nego cijelog jednog naroda, zaista uspolovina bez povratka, kako reče sadašnji pap. Ne samo to, nego nije li i sam čovjek dvonožni ciljni rat, ne osobnost, ličnost, nego dvoličnost. Jedan dio boljuje duhovno i nebocentrično, a drugi se svojim podrumom savija zemlju. Jadan ti sam ja, čovjek, tko će me istrgnuti iz ovoga tijela smrtonosnoga, jauče sveti Pavle. I jedini izlaz vidi u milosti Krista koji pobjeđuje i pobjeđuje. Ne znam, ima li većega cinizma i farizejštine od rata, od najprimitivnijega do ovoga najtehniciranijega. Ako se očima svjetskih indoktriniranih pacifista i prepotentnih pacifikatora gleda na komadičak balkanskog ratovanja, obično se te iracionalnosti svode na primitivna plemenska prepucavanja. Opet ti nekakvi pravoslavni Srbi udarili na katoličke Hrvate, pa jedni i drugi na islamske muslimane ili sve rašomonski isprenješani. Čude se da se odlučilo osvajati ili obraniti Bulevar, prugu, cestu, prije centralu, da se ludo u rat ide i još luđe u njem gine. Ukoliko se ne dogovorite, mi ćemo vas pustiti da se međusobno poubijate, pa ćemo vam mi nametnuti svoja rješenja, lordovski nam poručuje Carrington 92. Dobro, eto ti plemenski nepomeriti poje, koji na samom posljednjem stoljeću od balkanskih ratova do nedavne balkanske klaonice pohodiše i stvarno poniziše. Više puta, i to supletanje svjetske politike i njezina mirotvorstva, kako daju samo Versaj, Teheran, Poznan i Dejton, sa stavnim hitiljem novog rata, zaista djeluju trivalno i iracionalno. Hajde, objeđat ćemo odavde tamo preko kanala, La Manša, preko Baja, Atlantske. Evo mi ne vidimo balan u očima svojim, da vidimo ima li ikakve truni u očima njihovi. U suvremenim roditeljkama demokracije, koje nas upravo pacificiraju, konstituiraju, stabiliziraju na prijevoju iz drugoga u treće tisućeće, ne prije Krista nego onoga. Digoše se pohote i iracionalnosti sa svim radničkim ljudstvom i tehnikom da u jednoj jadnoj blisko istočnoj zemlji između 25 milijuna ljudi, slušaj ovo, uhvate samo jednoga čovjeka. Državu pretvoriše u potoke krvi i rijeke suza, a u pučanstvu u neslušenju neđenu boli siromaštva. Kako te svemožne super sile, koje imaju na raspolaganju ne samo sva najmodernija detektivna sredstva i satelitska nebesa, nego i cijelu zemlju, da njome haraju, ne mogu postići što žele, to jest redan prezident ulovi drugoga prezidenta. Može li se čovjek upitati da se tu ne radi o modernim plemenima, koja kao i u doba mongolskog Čingiskana žude, a ne radi, klepe, a ne mogu postići, bore se i naftuju. Mudra riječ svjetog oca, koliko se tu da... Mudra riječ svjetog oca, koliko se puta javno čula, ali nikako da se poslušate.
Italijanski poeta Giuseppe Giusti reče: il fare un libro è meno che niente, se il libro fatto non rifà la gente. Sastaviti knjigu odništa je manj, ne mijenja li knjiga čovjekovo stanje. U BiH u pamtivijeka bilo je stablo hrvatskoga i katoličkog naroda vrlo razgranato. A onda su prijesne nezvone vele sile oštrije sjekirama činile svoje. Najprije je otomanska ordija što odsjecala, što nagovila preko savskoga korita, što je katoličke grane karmila islam, pa je s nekih 800.000 katolika u neka doba smanjeno na samo 25.000 udruga stranica 286. Zatim je Austrijska sila svojim konzulima i drugima preporučila da svim sredstvima favoriziraju u prvoj redu strane da pravoslavne, pa ako što ostane katolike. Unatoč tom, grane toga stava opet su se stale razvijati i zelenjeti od 209.000 litova raslo je za 30 godina na 430.000. Onda su se obje Jugoslavije prema hrvatskom ustavu ponijele militaristički i arogantno. Eto tako da je 45. godine genocidno okrašteno. Izbile su opet klice i opet ošumilo čak odle da su se brojne grane raširile preko Dinare i Save. Konačno je rat 91. do 95. ponovno stalo prepolovio na oko 450.000 listova. Međunarodna mastodonska sila kao da je odlučila očistiti hrvatsku biljku u zemlji BiH. Dejtonska 95. godina nije samo ratom dopustila prepolovljenje hrvatskog stava, nego je prepolovljenje. U jednom dijelu krvave zemlje, ono republičko, po hrvatskom stavu nema mjesta ni povratka, a u drugom dijelu, ono federalnom, ostatku ostataka prijeti ustavna i sustavna asimilacija i kalionica u bosansku naciju i jezik po uzoru na propale Haljeve projekte. Alijansirana 2000. godina radikalno revidira Dejton i ustavnim promjenama oduzima hrvatskom stavu obrambene mehanizme da raste s pomoću meta konsenzusa i rotacije. U posljednje 4 godine odrezano je gotovo 200 hrvatskih političkih grana s toga stava jer se ne savijaju kao međunarodni stavu. Godina 2003. upravo ovih dana uvodi asimilatorski školski sustav da se tijekom vremena izgubi hrvatski jezik najprije u zajedničkoj jezgri, a onda i ime. A pred hrvatske službenike stavlja se pero i odluka, potpisuje li se potpisuje ili će biti posjećeni i bačeni kao grane prepopota da se egzistencijalno sluše. Krvava zemlja i dalje krva. Bez komadička političkog identiteta ili pravog entiteta, bez svoje vlastite vlasti, bez moćne obrane svoga vlastitog ljudskog dostojanstva i nacionalnog prava i slobode, postali smo spektaklum mundo, igrokazom svijetu i anđelima i ljudima, rekao bi Sveti Pavao u 1. Korinćanima 4. Moderni nomadi u vlastitoj zemlji i u svijetu. U Dejtonu smo pretimani, u Hagu s optužnicom i presudom ispod razine civiliziranih demokratskih država, kako reče drugostupnjevna sutkinja u slučaju Kukreštića, u Bečkom nas OSS-u i dalje obespravljuju, u Sarajevu nas na ulicama incidentima zapljuskuju, a u vladama i parlamentima sveći nasavaju. U Zagrebu, što se tiče Zagreba, i dalje krvarimo. Što se to još... Što se to...
nije stalo u prvome redu ni do jednoga, ni do drugoga, ni do istine, ni do pravde. Pa kako će ti onda nasilan sporazum stvoriti istinski, pravedan i produktivan mir, upravu i red? Ivankovićeva prava zemlja u prvi plan stavlja istinu, ljudsku istinu, stranica 179. koja možda i ponižava, ali koja istina po Isusovoj riječi dušu oslobađa i riječi. Autor hvala, a čitatelju bilo na duševno zdravlje. Hrvata iz Bosne. Onda je to sposobnost da izdrži u rovu, pa makar se nam sruči od samo nebo. Tu je kao jazavac u svom vrlu, raširenih nogu i otvorene čeljusti, sprema na bitku do posljednjeg dana. Sve jedno je okružen 10 puta na noći nebija, tupuli ga iz zraka i okolih brda. Ne, on se ne miče. On je kao sama zemlja, substancija koju ne možeš iskorijeniti. Na svom će pravi uzdržati koje hoćeš, jer Bog i zemlja njemu su gotovo isto. I zato snagu crpi iz tog praha i pepela, iz te rodne grude. Takav je onaj zemlji, takav je onaj u žepču, u posavini. Dobran kojega ne može pregasiti ni vrijeme, jazavac kojemu pametan neće prvog. Južna Hercegovac, ta je opet poput mulje, čista eksplozija, kao trkač na 100 metara koji bez da jednom udahne pregasi stazu. To je ljudski crnostrik koji se brani tako da napada. To mu je u prirodi. Tako su ga učinili Bog i južnjačko sunce. Pokaži mu neprijateljske položaje i reci da hoće da je tamo za 3 sata i on će biti prijeta za žrtve i prepreke. Ali kad sve prođe, oplakuje svakog poginulog sunca. Treba mu vremena da prebrodi tu, da se sabere. Zato s njim mora znati postupati. Takav je izvan sebe i kad ujeda i kad oplakuje bližnje. Ako ga ne držiš na uzdi, odmah li poput razuzdanog pastuka, stisneš li ga pa čvrsto koljenima, nema bolje i brže i pouzdanijeg. Ta simbioza karakteristika, ta priroda jazavca u koju je ukomponirana narav otrovnice, taj ugriz koji ne popušta i istodobno usvrćuje, ta svetost rodne grude i svetost domovine svezane u Boži zavjet, ta čest za hrvatskom državom i ta ukorijenjenost u bosansku zemlju, ta čarolija osobina i ta zajednička svitlost na nevolje svih vrsta od noža do teškog vremena, to je taj vojnik HVO. Taj izvježban gardist, taj uredan i discipliniran hrvatski vojnik, izrastao iz ratnog kaosa. Borac koji je stasao u pravog profesionalca i pobjednika. Istina je da sam prije nego li je biskup definitivno potvrdio svoj dolazak iz Morja Potoška će naša. Ali
zahvaliti svima onima koji su me ove dvije godine koliko sam pisao otvorili svoje srce, koji su me vodili rovovima od Vlašića, Dinare, Golije, Majevice, ne znam koji sve ne planina i prostora u Bosni i Hercegovini. To je ogroman broj ljudi, ja ih ne mogu posebno spomenuti, ali bez njih ove knjige ne bi bilo. I želim im se ovom prigodom zahvaliti iskrena srca i reći da su oni koautori ove knjige. Hvala vam svima. Zahvaliti kolegi Ivanu Bekavcu, uredniku ove knjige, koji su od početka na neki način hrvao skupa sa mnom s ovim tekstom koji je nastao u raznim fazama. Htio bih se također zahvaliti svom prijatelju Benjaminu Toriću, koji je pročitao rukopis, dao mi nekoliko dobrih savjeta i koji me osokolio svojim kritičkim observacijama. Htio bih se zahvaliti i gospođi Đurđi Šuša, moj dragoj prijateljici, koja mi introduci na zvonu. Koja mi u trenucima dvojbi, a takvih je bilo, prilično pomogla i dala podršku. Htio bih se zahvaliti i Draganu Despotu. Stoliko umijeća i stoliko angažmana i uvjerenja čita tekstove iz mojih knjiga. Na kraju, ali na posljednjem mjestu, htio bih se zahvaliti osobi koja je najviše pretrpjela zbog mojih čestih izostanaka putovanja i koja je to gledajući najzaslužnija i veoma zaslužna da ja nisam onaj što jesam, a s time i moje knjige, to je moja voljena supruga Sića. Htio bih se zahvaliti svima vama što ste danas u ovako velikom broju došli na ovu promociju i to iz dva razloga, jer vjerujem da na neki način time pokazujete vaš odnos prema našoj braći u Bosni i Hercegovini, a s druge strane to mi je drago zbog još jedne činjenice, čuo sam da su danas na kolegiju Hrvatske televizije zaključili da je ovaj događaj nevažan i da ne treba ovdje postati kamere. Ako je Račan Mesićevoj vlasti i njenim medijskim trabantima doista nevažan ovakav broj ljudi, možete misliti koliko im je važan običan građanin pojedinac. Daju sam još dvije riječi zašto sam napisao u knjigu, ima puno razloga, ja ću navesti ovdje samo dva. Prvi je na neki način bude znak solidarnosti sa svim onim patnjama i sa svim onim što su Hrvati u Bosni i Hercegovini pretrpjeli za ovog rata, o čemu mi u Hrvatskoj prečesto premalo znamo. Drugi razlog da ova knjiga na neki način bude znak zahvalnosti za sve ono što su Hrvati iz Bosne i Hercegovine učinili da se stvori Hrvatska država i da se oslobode u pitanju Hrvatske. Samo jedan primjer, nije bilo HVO-a i Republike Herceg Bosne, nikada se ne bi pod zapovjedništvom legendarnog generala Ante Gotovine stvoriti sve one pretpostavke koje su omogućile oslobađanje Knina sa sjeverne, to znači sa bosanske strane, to drugim riječima znači da je napad išao sa južne strane, kao što je to već povijest u nekoliko zgoda pokazala, bile bi ogromne žrtve na hrvatskoj strani i istodobno ne znamo na koji način bi zapravo i završila Oluja. U tom smislu posebno mi je drago da to mogu reći ovdje u Zagrebu. Ako već govorimo o kontekstu ko je kome što dužan ili ko je kome što dao, onda ja držim da nisu Hrvati u Bosni i Hercegovini dužni nama, nego da smo mi dužni njima. Ja
ne probudimo svijest da smo jedan narod, da nam je sudbina zajednička, onda se može dogoditi da uskoro ne bude Hrvata u Bosni i Hercegovini, a i da se nama dogode dramatične stvari ovdje u Hrvatskoj. Mislim da je velika zadaća pred svima nama da se to ne dogodi, da shvatimo da smo doista jedan narod, jedne sudbine i ova knjiga na neki način je prilog tome. Hvala vam. Evo nas na kraju, srdačno vam svima zahvaljujem. Govorim kao urednik opet riječ prije. Čuli smo gospodu koja su prikazala knjigu. Govorilo se o knjizi. Večeras smo slušali o knjigu. O knjizi. Čujte, molim vas, knjigu sam. Uzmite, pročitajte to štivo. Čujte te glase s krvave zemlje. Vi koji večeras odlučite uzeti tu knjigu, nemojte se ustručavati i zamoliti autora da vam potpiše. Još jedan put osjeća vam hvala. Čudesno je gledati u vašu pozornost i nakon ovoliko vremena živjeli svakog. Ja ću vam se nazvati, pa ćemo se dogovoriti. Dobro, mi se vidimo.